Najnoviji pokušaj krijumčarenja migranata u BiH dogodio se prije dva dana 23. kolovoza na graničnom prijelazu Bijača. Kontrolirani su u Mercedesu austrijskih nacionalnih oznaka na izlasku iz BiH u Hrvatsku. Pripadnici postrojbe granične policije Doljani su 23. kolovoza lišili slobode državljanina Pakistana i državljanku Slovačke koji su pokušali prokrijumčariti osobu afroazijskog podrijetla koja je pritom pokušala prijeći državnu granicu sa putnim ispravama koje su glasile na tuđe ime, a za koju je naknadno utvrđeno da je Interpol potražuje kao ukraden ili izgubljen dokument. A zbog osnova sumnje da je počinjeno kazneno djelo krijumčarenja osoba, obaviješten je tužitelj tužiteljstva Bosne i Hercegovine. U tijeku je daljnji rad na navedenom slučaju. Ilegalni migranti žele pod svaku cijenu prijeći granicu i doći do Europske unije. Vlasti Unsko-sanske županije ne dopuštaju više ulazak ilegalnim migrantima, a Republika Srpska ne dopušta im zadržavanje na svom teritoriju, tako da se oni od ponedjeljka nalaze na ničijoj zemlji u međuprostoru između dva entiteta. Samo u ovoj županiji ima ih oko 10.000. Jučer su prosvjedovali kod Bosanske Krupe tako što su blokirali prometnice. Ono što sada imamo vidjeti, dakle, to je nekih 150-200 migranta koji stoje tu na ničijoj zemlji, neriješenog statusa, status je neriješen odavno, međutim ono što mene brine, to je da se uvlači nemir polako u građane na općini Bosanska Krupa, pogotovo tu u Bosanskoj Otoci. Ne zna se kud će ovo dalje ići. Ja sam razgovarao s premijerom, tražio sam, dakle, prvo da se dovedu malo jače policijske snage ovdje koje će vratiti povjerenje građanima, i mislim da svi nadležni treba napokon shvati da ovo polako ide prema eskalaciji. Migranti su najčešće državljani Pakistana, Afganistana i Maroka. Najveći migracijski pritisak je na području Zvornika, zbog čega je formiran poseban tim policijskih službenika. Gdje pripadnici granične policije Bosne i Hercegovine gotovo svakodnevno odvrate 50 do 100 ilegalnih migranata, a nekada je ta brojka i mnogo veća, čak dnevno preko 150 osoba koje pokušaju ilegalno prijeći državnu granicu. Da bi se pokrile sve migracijske rute u Bosni i Hercegovini, potrebno je 1100 graničnih policajaca. S obzirom na birokraciju, procedure, nedostatak novca i druge probleme, granična policija prisiljena je da improvizira. Kao ispomoć graničnoj policiji angažirani su i pripadnici drugih policijskih agencija i nezgodno je se samostalno izborimo sa tim migracijskim pritiskom, ali imamo i strateški plan i na koji način se izboriti sa svime, i preraspoređujemo sve naše policijske službenike na one dijelove granice gdje je najveći migracijski pritisak. Ublažavanjem restriktivnih mjera povećao se broj ilegalnih migranata. Od početka godine do jučer, do 24. kolovoza, granični policajci spriječili su 8.017 osoba od pokušaja ilegalnog prelaska državne granice.